Zvonko Lučić zvani Džo, tako Džo? Da. Kako si Džo? Pa dobro, kako drugi hoće, a dobro je. Da, mogu da kažem raspevani Džo? Pa uvijek, još mladost, ne damo se, jer mladost još vlada i tako. Da, seo je Džo pored Šanka, onako gleda muziku, gleda ove pevače, kaže mogu ja da otpem jednu pesmu i Džo je razvalio. Ma nisam razvalio, to je uobičajeno da se malo zapija, da se proveseli, dok još srce može i snaga i to je to. Da, inače dugo radiš sa Zelenim, harmonikašem? Pa ja i moj Zeleni smo neki tu, ajde, 7-8 godina, još imamo jednog kolegu koji nije ovdje s nama i dobro, dišemo ko harmonika i... A koje su to pesme i koji su to pevači koje najčešće pevaš na nas? O, Kemala, Sinana Sakća, Mitra Mirića i još. Sve ono što valja u stvari, da. Pa ono što još vrijedi u muzici i to je to. Da, a zašto John nije ništa snimao? Jel imaš nešto snimljeno? Pa pjesama ima napisano oko 400 komada, ali nije se dalo. Nikad nije kasno, ima vremena. Pa možda i to bude, ali vidit ćemo. Mada me mnogi tjeraju da idem, da se prijavim na to, ali bože moj, vidit ćemo i to. Da, da, dobro, ja nisam mislio na emisiju, mislio sam nikad nije kasno se snimi nešto. Upravo za tu povodom nikad nije kasno, ne, ma dobro. A dobro, šta ćemo? Ima vremena, kao što si rekao, malo pre još smo mladi. Pa, život je pred nama. Tako je, hvala ti puno. Hvala i vama, ljubazni ste i svaka čast. Puno vam sreće želim u vašoj daljnjem radu i to je to. Hvala.